Ne treba posebno naglašavati koliko je korisnih i vrijednih projekata realizirano u Bosni i Hercegovini zahvaljujući pomoći Vlade Republike Hrvatske. No, od kraja prošle godine Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske stavio si je u zadatak obići općine u Bosni i Hercegovini gdje Hrvati žive i provjeriti što je do sada urađeno i što treba dalje činiti i koje projekte pomagati. Tu smo s načelnikom, dakle, da vidimo kakav je uopće strategija razvoja općine, što je ono što oni drže za prioritet u tom razvoju, pa ćemo se u dogovoru i dogovoriti oko projekata. Dakle, mi želimo sugestiju, želimo da nam općina, dakle, svi oni koji na neki način doprinose i koji sudjeluju u razvoju, u donošenju strategije općine, da nam sugeriraju što je to što oni žele, odnosno što je to što će doprinijeti što bržem razvoju i svemu onom, kažem, što će doprinijeti boljem životu svih ljudi ovdje. Mogu li vam prenijeti samo evo jednu recimo poruku običnog svijeta s kojim ja kontaktiram, pa kaže zašto mi plaćamo ovdje domovnicu 200 maraka, ja imam 600, to mi jedan čovjek jučer kaže da vas pitam, 600 maraka imam plaću, izdržavam 2 djece i suprugu, treba mi sada domovnica, a moram platiti 200 maraka bez troškova putnih do Sarajeva. Dakle, možete li negdje u primisli imati i probleme ove običnog čovjeka? Možete li šta evo učiniti na ovom planu da nam domovnica bude manje da platimo? Moram biti iskren da ne znam koliko domovnica recimo košta u Hrvatskoj, ali sigurno da nam je prioritet mali čovjek. Mi se sa normalnim, običnim ljudima svakodnevno susrećemo. Ovo je, dakle, rijetkost da ovako s načelnikom, ali i s malim ljudima i normalnim, dakle, koji imaju probleme u svakodnevnom životu, radi njih i jesmo ovdje. Sigurno da će se poraditi na svemu onom što će doprinijeti, dakle, pokušavamo i digitalizirati sve ono što znači uvid u matice, izvod iz matice, na taj način, dakle, neće čovjek, ako Bog da uskoro mora dolaziti u Hrvatsku po domovnicu, niti, dakle, pokušat ćemo to na neki način olakšati i sigurno da se na tome radi. Prije svega riječi zahvale za sve ono što je Državni ured za Hrvate izvan Hrvatske uradio u proteklom razdoblju, potpora koju smo imali, evo, koristim prigodu da se i evo putem medija, putem vaše televizijske kuće zahvalim gospodinu Milasu, gospodinu Mažaru. Ja bih rekao da su to naši prijatelji koji su prepoznali sve naše dosad projekte, veoma značajne projekte smo radili u proteklom razdoblju. Ja se iskreno nadam da će projekat gradske športske dvorane, odnosno aneksa, biti urađen do 15. kolovoza, do dana općine. Evo tu je naš Gvardijan, muzej Franjevačkog samostana je u završnoj fazi, restauratori i struka radi tu posljednju etapu, da tako kažem. U poslovnoj zoni put koji smo radili je isto tako uz pomoć Vlade Republike Hrvatske urađen. Tako da evo, za sve ovo do sada se zahvalim i da upoznam sa projektima koji su u narednom razdoblju, da te veze koje su i do sad bile čvrste budu u narednom razdoblju još čvršće. Posebno je pitanje kako pomoći u stambenom zbrinjavanju mladih obitelji, barem onih koje još nisu napustile Bosnu i Hercegovinu. Mi smo do sada obnovili 2757 kuća. To se može gledati da je možda i dobra brojka, međutim vidimo da su na terenu potrebe puno veće i upravo iz toga razloga u proteklih 1,5 dana od kad smo državni tajnik Milas i ja preuzeli dužnosti smo osim samoga stambenog zbrinjavanja počeli i pomagati na način, dakle, da financiramo i poljoprivredna gospodarstva, da financiramo poduzetnike, obrtnike, dakle da ne stvaramo samo povratak kroz izgradu kuća, odnosno zidova, nego da napravimo da taj povratak bude i održiv. Upravo iz toga razloga ja sam danas ovdje da vidim što smo u protekle 2 godine financirali i u općini Kreševo, to je prije svega aneks sportske dvorane, ali i Franjevački muzej. Evo, bit će mi drago da vidimo, dakle, da i ta sredstva koja Vlada Republike Hrvatske daje pridonose ostanku na području Kreševa, a također evo i kroz materijal koji će krenuti opet ove godine nakon 5 godina zastoja, dakle da omogućimo da ljudi ovdje ostanu. I samo još jedan upit, idete večeras u Fojnicu, čini mi se isto poslije podne ili tako, u Fojnici postoje braća Januar i Februar, dakle zovu se Predrag i Nenad blizanci i tako jednom treba traktor. Evo, mogu li se oni obratiti, oni nigdje nemaju nikakvu vezu, nemaju ništa, ja to na terenu vidim kad snimam. I jedan sada ode u Njemačku da bi zaradio traktor,
Mogu li se takvi pojedinačni slučajevi kako da dođu do vas glas, evo tako da čovjek ne ide s obitelji? Naravno da mogu, dakle tu postoji i ova suradnja između Republike Hrvatske sa lokalnom samoupravom u Bosni i Hercegovini. Mi ćemo danas osim Fojnice i Kiseljaka biti u Sarajevu gdje će Hrvatska gospodarska komora danas otvoriti svoje predstavništvo i sve su to modeli i prilike kako ljudi mogu doći do informacija, a postoje dakle i natječaj i u oba dva središnja državna ureda gdje se ljudi prijavljuju, pa upravo i za te stvari i ono što znam da je i državni ured od državnog tajnika Milasa već pomagao na taj način. Nakon sastanka s načelnikom općine Kreševo, profesorom Pejakom, izaslanstvo Republike Hrvatske je među ostalim obišlo gradsku sportsku dvoranu, Dom zdravlja, samostani muzej Svete Katarine, jer je njihovo uređenje i opremanje dobrim dijelom, zapravo najvećim dijelom, pomogla vlada Republike Hrvatske.